Pozdrav svima. I ponovno gledamo što se danas događa. Pripremljeno u broju 12. Već to znam. Žao mi je. U redu. Pustit ću vas da sudjelujete. Božja činjenica je da sam zadužen za širenje evanđelja, iznenađenje. Zadužen sam za širenje evanđelja. Wow. Dakle, biblijski stih o tome. Evo, imamo 2 Korinčanima. Benč, stih 19. Poruka je da je Bog došao u ovaj svijet kroz Krista i sklopio mir s njim, ne računajući ljudima njihove grijehe. Bog nas je odredio. Molimo vas da širite ovu poruku pomirenja po cijelom svijetu. Tu, Korinčanima 5 stih 19. To je prilično dugo. Možete to slobodno još jednom pročitati i proučiti. Što mi odmah pada na pamet, jer ponekad kada uzmete neki biblijski stih i izvučete ga iz konteksta i kada se to čita pojedinačno, bez konteksta, bez nečega što okružuje, tada se to može stvarno pogrešno tumačiti. I kada se to sada tako čita i čita se, došao je u ovaj svijet i sklopio mir s njim, ne računajući ljudima njihove grijehe, tada se to može potpuno pogrešno shvatiti i pomisliti, u redu, sada su svim ljudima oprošteni njihovi grijesi i možemo jednostavno raditi što god želimo. Ne, molim vas, sjetite se opet, to se stvarno odnosi samo na dovršeno djelo križa koje pojedinac prihvaća u vjeri. Dakle, samo ako vjerujete u Isusa, vi ste nova stvorenja, vi ste u njemu i tada važi ovaj Božji pritisak za nas. To je jako, jako, jako važno. U redu. Želim vam zapravo sada vrlo kratko ispričati evanđelje i stvarno je sada apsolutno premijera u tako kratkom vremenu da to učinim. Zato se nadam da će uspjeti. A zapravo to je dobra vijest. I da bih mogao tvrditi da je to dobra vijest, prvo vam moram reći da bez Isusa Krista imate stvarno lošu vijest. To je zapravo to da ste izgubljeni, da ste grijesi koji žele živjeti bez Isusa Krista. Mislite da možete voditi svoj život bez Boga, jer vam možda sve ide prilično dobro, ili zato što mislite da vam Bog nije potreban, da se dobro snalazite sami. Ako ne prihvatite Isusa Krista, onda je to, kako kaže Biblija, najveći grijeh. Tako to zapravo nazivaju. Najveći grijeh je to što nisu prihvatili Krista, jer Isus je dao svoj život i jednostavno je to učinio iz ljubavi. I ako to ne prihvatite, dakle, ne ostavite ovaj ogroman poklon samo tako, ne raspakirat ga i kažete nije me briga, onda je to kao da pljujete na križ. I to je zapravo najgore za Boga. Ima plan spasenja koji je osmislio. On ima sina dao koji je došao kao čovjek koji je bio bogat, a postao siromašan. Dopustio je da ga za nas pribiju na križ i ako to ne prihvatimo, onda je to najveći grijeh. Ako se okrenete, ako kažete hej, mogu to sam, ne trebam Boga, to je najveći problem. I to je loša vijest, da ste izgubljeni grijesi i da ste zapravo na kraju svog života, ako se do samog kraja ne odlučite za Isusa, tada ste izgubljeni. I to znači da imate paravječnu smrt, da idete u pakao i da ste odvojeni od Boga. To je loša vijest. A dobra vijest koja sada iznenada kada je čujete, zapravo wow, u redu, nevjerojatno, to je stvarno nevjerojatno. Dobra vijest koja iznenada postaje nevjerojatno. Dobra vijest jest da je Bog dao svog sina za vas, da je Isus dobrovoljno otišao na križ za vas, kako bi ovu staru griješnu prirodu koja vas na kraju odvaja od Boga. Imate je, možete reći ja sam dobra osoba, da, ali imate staru prirodu. Čak i ako ste najbolji ljudi do samog kraja, ali niste prihvatili Isusa, zato pa ste izgubljeni.
Ako ga prihvatite i ne košta vas ništa, osim vašeg života koji mu dajete i dobijate novo život za to. Život u slobodi u Kristu. Život obdarovan Kristom. Život s njim u odnosu, i to je najbolje, mogu vam reći, Bog. Što biste mogli bolje zamisliti od toga da imate Boga u sebe, biti u njemu obilno, biti u njemu zdrav, biti u njemu pun snage. Što biste mogli bolje zamisliti od toga da razgovarate s živim Bogom, čak i da dobijete odgovor i živite s njim. Što može biti bolje, mogu vam reći, nema ničega boljeg, i to je dobra vijest. To je dobra vijest da prihvatite Isusa Krista, da se obratite od svog starog života, da to skinete kao stare haljine i kažete ne želim imati ništa s tim. Sada gledam na Isusa, vjerujem u to s Isusom, vjerujem da je On najveći poklon za mene. I ti odložiš svoju staru odjeću i kažeš da Isusu, kažete da Isusu, jer morate znati, On je već odavno rekao da vama, već prije početka vremena odlučio je za tebe jer te voli, jer te je On stvorio, jer ste mu dragocjeni. I vidimo se sutra. To je dobra vijest.